Bog svima. Uh, jako mi je drago što sam ovdje, hvala organizatorima na pozivu. Uh, meni je bilo inspirativno slušati ljude prije mene, tako da evo još jednom zamolaju gospodina Pljesak. Jer upravo to što je govorio da treba koristiti lokalne resurse kako bi se što više toga napravilo u lokalnoj zajednici da se sve pomakne i da sve radi to je ono najteže što što je raditi i nema puno ljudi koji to rade i nema puno ljudi koji kreću prema tome tako da je stvarno jedna velika sreća da je to tu. A, zašto sam ja ovdje? Ispričavam vam neku priču o svojim početcima, što sam radio, zašto sam radio i gdje me to dovelo, koliko sam para potrošio, koliko sam para zaradio a, i što nisam napravio. To je to je ono najbitnije. Počeo sam programirati sa 12 godina, to je bilo davno, tamo tamo 91. 92. I to je jedna od zanimljivih, zabavnijih stvari. Nakon srednje škole i neučenja u toj srednjoj školi, uh, upisao sam ekonomiju i nisam završio ekonomiju, zato jer sam otvorio firmu. Što je opet ok, jer krenuo sam raditi nešto. Uh, ono što me inspiriralo da otvorim firmu je bio Alan Ford. Uh, Koklinac, klinac, dajmo prvo da vidimo u stvari ko, ko je od vas čitao Alan Forda ili je čuo za Alan Forda. Ok, super. To je, to je stvarno zakon zato što uh, kad pogledate među vašom generacijom uh, ljudima ispod 30 godina, nema puno ljudi koji su čuli za Alan Forda. Tako da uh, shvaćanje te razine humora i te, te razine sarkazma nije česta. Uh, ono što me inspiriralo da otvorim firmu, odnosno da napravim nešto, je bio New York i prikaz tvičarnice u Bronxu i nekakva želja i saznanje iz tog kraja 80-ih da možda nikad neću doć tamo. Jer kad sam gledao kakvo je stanje tu kod naš još Klinac i još kad sam razmišljao kad je počeo rati, kad stvarno nisu bila dobra vremena za, za nas, kako sad otići ovdje, kako otići Zagreba, kako otići Srvatske, bilo gdje. I jedini način koji mi se činio da bi mogao proći, tada bilo je imati neku svoju firmu, zaraditi nešto, otići, ložiti, napraviti. I tako je to krenulo. Nakon srednje škole upisao ekonomiju, uh, dao tri ispita i zaključio, ups, <laughs> ja bi rađe nešto radio, ne da se to meni, ne da mi se nešto pretjera naučit, uh, budem nešto. S tim da ekonomiju nisam upisao odmah nakon srednje škole, nego sam upisao strojarstvo, jer strojarstvo je bilo nešto što meni kao programeru tada uh, nešto sasvim realno. Nisam htio ići na fair, nego htio sam raditi robote, htio sam bilo što od toga. I ono što me oduševilo tamo, kad kažem oduševilo mislim pod navodnicima, je da kad smo došli do kolege koji se zove nacrtna geometrija, što je meni kao osobi koja ne može povući crtu ravno, a, predstavljalo jedan sasvim ozbiljan problem i prvo, prve vježbe iz nacrtne geometrije bile su, a, profesor je donio komad nečega, to nešto je bilo metalno i rekao, ok, sad ćemo nacrtati kosi presjek ovog predmeta sve što sam ja mogao reći bilo je kosi što ne mogu precrt, ne mogu ga gledati ovako i precrtat a kamoli da bih zamislio kako to izgleda da se odreže pilom ili nešto u tom trenutku sam shvatio ok strojarstvo možda ipak nije za mene uh, i to je bilo pa mogu reći u stvari moje prvo priznanje sebi da ako nešto ne ide od toga treba odustati i to se pokazalo kao mm, a možemo reći možda najveća snaga koju sam dalje onda imao od toga. A, prošle su dvije godine a, upisao sam tu ekonomiju, polako krenuo, radio sam u međuvremenu jer što ću drugo ako neću raditi. I a, krenuo dosta agilno. A, davo ispite kad sam mogao, učio prije posla od pet do, od 5 do 6 ujutro, dva tjedna a, dao sam a, pravo. <laughs> Više se ne sjećam kako se zvao kolegi. A, i tada u tom trenutku, ono što me najviše smetalo, to je bilo dvije i prve, dvije i druge, je to kad bi došao na ispit, morali smo čekati četiri, pet, šest sati da se uopće ili profesor pojavi ili da nešto napravimo. A meni to u mojoj glavi nije štimalo. To nije moglo tako raditi. Ako postoji osoba A koja predaje i ako postoji 50-60 ljudi koji su izašli na ispit, treba postojati uzemno poštovanje, a ne samo poštovanje studenata prema profesoru. I to je bio jedan od glavnih razloga nakon ta tri što sam rekao, ok, meni se to zaista ne da, imam ja pametnija posla uh, i odlučio u stvari nastaviti build-up biznis. To je bila prva firma koju sam otvorio i ono što smo radili je razvijali softver za kafiće, uh, za knjigovodstvo, što je bilo izuzetno zanimljivo jer sa nekakve 23-24 godine uh, bez ozbiljne prakse u knjigovodstvu, napisao sam softver za knjigovodstvo i onda ga prodavao. Ono što je bilo teško u tom trenutku je da dođe klinac od 23 godine doslovno, tetama ima te tete imaju 50 plus godina i kaže, ok, mi vam imamo super program, možete lakše unositi podatke, vaši klijenti preko interneta vam mogu slati podatke, ne moraju više nositi papire, bit ćete ažurni, sve ćete moći vidjeti odmah u istom trenutku. I nije mi bilo jasno zašto nismo mogli prodati to tada. Prvo zato jer bili smo stvarno klinci prema njima, a drugo nismo razumjeli kako to tržište reagira i kako to tržište razmišlja. No malo po malo uspjeli smo izgraditi nešto od toga i posložili. I dok je to raslo 2005. godine, odlučili smo pokrenuti jedan portal. Ja sam u osnovi iz malog grada pored Zagreba, Jastrebarsko, i pokrenuli smo nešto što se zvalo Jaskalive. Uh, isključivo zbog toga jer je meni dosadilo, kad bi se vraćao iz Zagreba, uh, tražiti parking u svoje zgrade. Kad god bi došao, nikad nije bilo parkinga, posebno ponedjeljkom. I onda sam sjeo i rekao, ok, ovo sad stvarno više nije fora, uh, kupit ću dvije kamere, staviti na balkon, jedna gleda ljevo, druga gleda ravno. I pogledat ću na netu, ako nemam parking, idem na kavu. Rađe ću uh, pit kavu dva sata, nego 15 minuta tražit parking. Uh, I kako je ta ideja prolazila, odlučio sam ok, uh, idemo to napraviti, dečkima je rekao, to ćemo raditi, ali znaš šta glupo je, sad da imamo neku kameru koju svi vide zašto bitko dolazi na taj sajt ako nešto hoćemo napraviti, ajmo mi pisati vijesti. Pa ćemo mi staviti neke vijesti gore i to, ali nećemo mi pisati vijesti, uh, idemo naći novinare koji će to raditi, ali ne možemo ih plaćati. Dobro, ajmo napraviti suradnju s radijom, lokalni radio, why not? Oni tako i tako imaju vijesti svakih sat vremena, kopirat ćemo nešto. Oni nisu imali web, spojit ćemo to, bit će nam super. Zatražio sam, zamolio sam urednicu radija za sastanak, jer sam nakon srednje škole honorarno radio na radiju. I pitao, ok, možemo li, možemo li mi dobiti vaše vijesti, staviti ih na sajt, sve će to ići, sve će to biti dobro. Na što je moja bivša kolegica rekla, ne, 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 vijesti su moja djeca, ne mogu ja njih tek tako dati, odnosno ne želim ih dati, da ih vi na nekom tom, tamo internetu prikazujete i pokazujete drugima. Ljudi moraju slušati radio. Ok, dobro. Istovremeno vremeno u, tom, u tih par mjeseci pisao sam za čip a, članke o mobilnim igrama i rekao, dobro, a, dečki, sami ćemo pisati vijesti. A to je bila panika u društvu. Kako to misliš, sami ćemo pisati vijesti? Imaš Word, imaš spell checker. Nemaš šanse da napišeš neku glupost za neki tip feller a strukturu vijesti, mislim, šta sad? Ko, zašto, kako, odgovoriš na onih 4-5 novinarskih pitanja, proguglamo što treba, nije teško napisati 500 znakova. I to smo i napravili. Nakon toga, radio imao jedan gaf gdje je rekao da mi širimo neistine i laži, zato što smo prenijeli vijest koju oni nisu imali. A oni nisu imali tu vijest samo zato jer nisu čitali indeks te dvije tisuće godine zašto bitko itko čito portale po hrvatskoj posebno iz nekih tamo malih radija i oni su nam napravili genijalnu reklamu i rekli da naš portal se zvao Live, da jaskala laže širi dezinformacije i neistine to je nama bilo super jer taj dan smo postali vidljivi apsolutno svima a da nismo morali ništa napraviti samo smo prenijeli vijest s indeksa i u idućih šest mjeseci od toga to je bilo mjesec dana nakon starta mi smo postali najčitaniji mediji u tom malom gradu. U gradu koji je imao TV, mjesečnik a, i radio, portal Četiri klinca koji eto, malo nešto piskaraju, je uspio dobiti najviše što je mogao. Nešto smo počeli zarađivati, prodavati oglase, bili profitabilni i to je sve trajalo do 2009. To je bio jedan nus produkt i proizvod koji je stvarno bio zabavan. A, ja sam nastavio širiti moj biznis vezan uz, uz programiranje dobio neke klijente i to je trajalo do 2009. kad sam prodao dio firme i rekao ok, idemo sad malo na neču, neku veću razinu. Otvorio drugu firmu s partnerima i ta priča je trajala do 2014. Rad, ono što smo radili, radili smo mobilne aplikacije, web aplikacije, to je bilo onako dobar lifestyle biznis. Sad, razlika između lifestyle biznisa uh, i startupa je u tome što lifestyle biznis donosi nekakve dobre plaće, zapošljava ljude, donosi 50 gostiju kao u primjeru malo prije, može dobro hraniti obitelj, ali nema mogućnost nekakvog strelovitog rasta i velikog rasta, kao što smo imali primjer sa gospodinom iz Convergent Media Grupa. I to mi je, mislim, ružno je reći dosadilo, ali to nije bilo to. Nisam se tu osjećao doma. I 2014. sam prodao tu firmu i rekao, ok, ja bi sad radio nešto drugo. Uh, ono što sam htio radit je i dalje robote, jer ipak me držala ona strast uh, iz kraja 90-ih. Bilo bi stvarno super napraviti nekog robota. I one novce koje sam dobio od prodaje firme sam uložio u kreiranje robotske kosilice. To je bilo po medijima, to je stvarno bilo zabavno uh, i to je bila jedna super škola za mene, na sreću ne preskupa. Uh, zato jer sam nakon otprilike deset mjeseci došao do situacije gdje sam shvatio da ja to ne mogu nastaviti, jer mi treba ozbiljna količina novaca, a ta ozbiljna količina novaca je bila 200.000 eura. Nažalost, to je ono, onako, bilo je teško donijeti odluku i stati sa time, ali poučen iskustvom sa strojarstva 15 godina prije toga, da treba, kad okolnosti nisu takve, da nastavimo reći dosta. A, napravio sam to i, i to je bilo to. I još jedan primjer sam imao prije toga za reći dosta, 2012 jer za site projekt uh, Habits, to je bila mobilna aplikacija za klince, task manager, smo dobili investiciju iz bugarskog launch huba od 30.000 eura. Te dvi, uh, tokom te 2012. godine mi smo sami uložili 15.000 eura u razvoj aplikacije i ja sam proveo dva mjeseca u Bugarskoj, u Sofiji, živio, bilo je zabavno, bilo je fora, uh, napravili smo aplikaciju, uh, plasirali ju na tržište, imali u roku par mjeseci 90 tisuća downloada, što je stvarno bilo super. Ali nismo uspjeli jednu bitnu stvar napraviti o tome, a to je konvertirati imalo ozbiljnije od tih 90 tisuća preuzimanja u kupce. Odnosno, jesmo zaradili smo 150 dolara. Što nije bio neki guš nakon što smo potrošili 45 tisuća dolara sve zajedno. 15 naših i 30 tisuća dolara od launch -a, bugarskog investitora. I to je nakon 10 mjeseci bilo ok, što ćemo sad? ima li smisla nastavljati ovo? Ne. Bam, zaustavi to. I onda, na prošlu godinu, na petom mjesecu prošle godine, otišao sam u Ameriku i to zato jer sam dobio stipendiju od State Departmenta, nešto što se zove International Visitors Leadership Program, jer sam pomagao State Departmentu u organizaciji startup kampa i sličnih manifestacija tu u Hrvatskoj. Proveo tamo tri tjedna, prva tri tjedna na sastancima, oni su organizirali 80 sastanaka sa tvrtkama, startupima, akceleratorima, inkubatorima, investitorima, ljudima. Stvarno je bilo fenomenalno, naporno, ali fenomenalno. I iduća tri tjedna sam landro doslovno po Americi, do koliko sam mogao ostati. I prošao, prvo sam prošao sve sa, od istoka prema zapadu, onda sam se malo odmarao na Havajima i prošao nazad opet sve. I cijelo vrijeme koristio Uber, što me fasciniralo. Nakon toga u sedmom mjestu sam se vratio u Hrvatsku i rekao, ok, mm, ajmo spojiti ovo znanje koje imam u razvoju softvera vezano uz logistiku, distribuciju i pakete sa iskustvom koje sam vidio kako Uber radi. I tako je nastao u stvari Locodels. Ovo što danas radim, zadnjih godinu dana, uh, može se reći da je to Uber za pakete, ali to je nešto ipak drugačije od toga i vrlo brzo nakon što smo što sam krenuo s tim van da se vidlo da to radi dobili smo neke prve kupce i u četiri mjesecu ove godine smo počeli u stvari strelovito rast. Nama je nekakav prosječan mjesečni rast oko 50%, posto uspjeli smo osigurati investiciju koja je poprilično velika za, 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 za ustvari našu regiju i da je to to ono što sam naučio kroz cijeli ovaj put, kroz cijelu ovu priču i što je dobilo potvrdu prvo u Americi, a drugo pred koji mjesec tu u Hrvatskoj, je da što se posla tiče, treba imati kupce i treba prodavati. To je onako, možda zvuči kao floskula ili možda zvuči kao smiješno, ali ono što hrvatski startupi ne rade ili regionalni, a to je ne brinu se o kupcima, ne prodaju i ne doživljavaju prodaju ozbiljno. Poučeni tim nekim iskustvom u zadnjih 30-40 godina prodaja se smatra nečim prljavim ili novac se smatra prljavim ili želja da se zaradi se smatram nečim lošim. To definitivno nije to. Treba doživljavati svijet onakav kakav je i treba razlikovati hobi od posla. Ukoliko radite bilo što ili imate u planu raditi svoju firmu na bilo koji način, a ne mislite zarađivati, to će vam onda biti hobi u svakom slučaju. Ukoliko mislite zarađivati ili želite zarađivati, to nije nešto čega se treba sramiti. I definitivno, po mom mišljenju, treba ići u tom smjeru. I sad, dosta ljudi, ja se nadam da je to većina od vas ovdje, koji ipak ili studirate podusjetništvo ili razmišljate o tome, ponekad kad razmišljate o sebi i svom putu, Uh, se možete svrstati u onu kategoriju uh, Jack of all trades and master of none. Uh, čuli ste za to, jel tako? Hopefully. Uh, ko se svrstava u tu kategoriju? Od vas? Znači, ko, ko, mo, ko zna puno toga, ko može puno toga, uh, ali nije siguran da je savršen u bar pola tih stvari. Neka digne ruke visoko. Znači, svi ste super. Yes. Znači, svi ste super, bar u jednoj stvari koju imate. To je dobro, zato što je to uh, kategorija za nekakve obične poslove. Uh, ovo što smo slušali malo prije, da se traže talentirani ljudi. Uh, talentiran znači, ne znači samo uh, osoba koja rješava probleme. Talentiran znači osoba koja može anticipirati probleme i osoba koja može se uklopiti u bilo što. To je nešto čem dugoročno gledano treba težit. Jedan od primjera s te strane se može povući opet iz onoga što ja radim iz programiranja. Nekad davno postojali su programeri telefonskih centrala. I to je bio izvrsno plaćen posao. To je bila ekipa koja je završila tadašnji ETF, današnji FER. Ali ti ljudi danas u stvari nemaju posla. Znači, po mom mišljenju, pretjerane specijalizacije danas apsolutno više nekako nemaju smisla A, imaju smisla unutar godinu dvije tri i to je to ono što ćete raditi cijeli život je edukacija i samo edukacija i istraživanje i, i učenje i isprobavanje novih stvari A, u americi amerika je vrlo često dobar primjer toga u americi je mobilnost radne snage izuzetno velika i u prosjeku svakih deset godina ljudi se sele s istočne obalu na zapadnu obalu i rade. Mijenjaju posao. Ljudi mijenjaju karijere u 40. i 50. godini. U jednom trenutku to će se početi dešavati kod nas. Zato što je to jedini način da ostanete na rubu, da ostanete gladni. Ono što je Hermes dobro pokazao, 2010. Tu sam se oženio i što je onda bilo? Nisam baš imao neki posao. Inka mi je bio low i što ćemo sad? Ništa. biti gladni, gristi, raditi. Jer to je jedini način da stvari krenu prema naprijed. U onom trenutku kad ćete biti siti i zadovoljni, nećete grist. Niko neće grist, to je u ljudskoj prirodi, to je najnormalnija stvar. I morat ćete žrtvovat nešto od toga. Evo kolega je rekao, on je žrtvovao obitelj, ali opet našao nešto, neku poveznicu i zadovoljstvo u radu s talentiranim ljudima. Što je opet super. Tako da je taj dio definitivno nešto što što trebate znati imat na umu i držati se kod toga. A, pored toga, svi vi koji mislite krenuti u poduzetništvo, trebate znati da to nije posao od 8 do 4, 9 do 5, da kad ćete biti direktori u svojoj firmi, da to nije nešto što je yes, cool, mogu doći na posao u 10 ili 11, a, izderat se na one koji ne rade, pohvaliti one koji rade i onda otići na ručak, nakon ručka obaviti jedan sastanak pa ići doma spavati. A, to, to, to nije to. I vi kad spavate, radite. Ili kako je bilo sad na konferenciji na IBAN u Zagrebu, u Winter University, -u, vi kad spavate, ne spavate, nego sanjate. I pripremate se za ono što ćete raditi kad ćete biti budni. I to je jedino.